Hoću sad na dnevnu politiku. Recite. Zanima nas, dakle, hoćete li napraviti ono što vam je... Kako bi se jedan od njih preuzmoš, ono, the hit the stage, ono, svaka čast. Poručio vam je premijer da pošaljete promatrače na trg Svetog Marka pri prebrojavanju popisa za referendum. Hoćete li shvatiti promatrače? Ne, ne. Samo sam upozorio, ako krade, taj laže. Mislim, njegova stranka optužena za kriminal i kradu i dalje. To je to, to je moja dužnost. Ja sam tvrdi kohabitator. Hardball and slimeball. To je prema onom pozivu njegovom, o tome govorite. Ne, govorim o knjizi o jogu. Izvolite. Smatrate li da bi trebalo možda osnovati nekako neovisno povjerenstvo koje bi se bavilo brojanjem glasova? Što sam rekao, nisam to rekao bez razloga. I neko mi razuvjera. Naprosto onima koji varaju ne vjeruješ, to je to. Znači li to da vjerujete da su neki od prethodnih referendumskih inicijativa, da su referendumi bili ukradeni? Idemo dalje. Rekao sam sve što sam imao reći o tome. Ne vjerujem. Ne vjerujem. Čas svakome, veresija nikom. Ove demografske mjere, 200.000 kuna za ove... Lijep, kao ni, kako se zove ovi, antivaksera. Ne, za to su me optužili, pa ja sam... Ne, za vas kažu da ste antimaksir, masker. Antimasker, apsolutno da. Ali što se mene tiče, ne vas. Vi kako god hoćete. Dakle, imamo sada situaciju da je prema zakonu koji su donijeli stvarno intelektualni lumpen proleteri. Stvarno moraš smisliti tako nešto. Dakle, kad ulaziš u javne ustanove, moraš imati potvrdu. Kad ulaziš u birtiju, ne. U birtiji su ljudi poznati da su ono ukočeni, uštogljeni, dakle, da se ne razgale, ne razvesele, da nisu razdragani. Dakle, u birtiju ne treba, u restoran ne treba, na niz drugih prostora ne treba, kad ulaziš u poreznu upravu, onda moraš platiti, kao građanin koji plaća porez, još moraš platiti testiranje da bi zaštitio državne službenike. Koji pametnjaković je to smislio? Onda neka uvedu totalni teror. Dakle, kažem, intelektualni lumpe proleteri. Ali je političko tijelo. To je to. Ali to što Ustavni sud podržao, naravno da je podržao, to se telefonom rješava, to smo vidjeli kako se radi u prethodnih nekoliko slučajeva, ne znači da to ima ikakve veze s ovim referendumom. Ako su skupili referendumske potpise, samo upozoravam da ih ne prevare, da ih ne pokradu, da im ne prodaju nekakvu prljavu fintu. I onda ćemo vidjeti, dakle, izmjena i dopuna Ustava je očito potrebna. Jer hrvatskom narodu se već skoro 2 godine putem stožera, odnosno obične, ne znam uopće kod člana tog stožera, odnosno najobičnije većine, dakle HDZ-a i Pupovca, naprosto utječe na ono vrlo, vrlo intimne i vrlo, vrlo osobne aspekte života. A ovo drugo? Njihovo mjesto to pitanje ne bi ni postavljao. I inače je problem sa tim u referendumskim pitanjima koji imaju zakonodavnu inicijativu u sebi, odnosno zakonodavnu intervenciju, dokad to vrijedi. Mislim, Ustav je tu nejasan u stvari. Vjerojatno će nam sad Mato Pavlić objasniti šta piše unutra, ali ja sam pisao tu odredbu Ustava, iskreno govoreći, pisana je sa namjerom da traje zauvijek. Ali kako može neki referendum zauvijek oduzet pravo Hrvatskom saboru da mijenja zakone? To je besmisleno. Za Hrvatski sabor može promijeniti Ustav. Dakle, ako bi se sada na referendumu voljom građana, pa čak i malog broja građana, što je problem, ali tako piše Ustav. A znamo zašto piše. Kada bi se reklo da se Ustav mijenja, opet nakon nekog vremena, sabor se može okupiti i u proceduri za izmjene Ustava donijeti nešto treće. Dakle, to nije kraj povijesti. Ali da završim, dakle, referendumsko pitanje o izmjeni Ustava je naprosto nedodirljivo. Dakle, nikakav Ustavni sud, ni Bog Otac ne može u to prčkati, dirati, jer to je tako. Biće usvojeno ili neće biti usvojeno.